Nakon vrlo uspješna 2 tjedna zagrebačkih Medvjeda, u narednim tjednima očekuju ih tek 2 utakmice EBL lige. Obje igraju u gostima. Prva je utakmica na rasporedu 9. prosinca kada odlaze Olimpiji. Ovaj je slovenski klub u 7. kolu EBL-a krajem rujna pobjedio Medveščak u Domu sportova. Tada je bilo 2-3, no Medveščak im se za taj poraz osvetio sredinom studenog. Rezultatom 2-1 Medvjedi su slavili pred Olimpijinom publikom. Kako će Medveščak proći u ovoj utakmici ovisi o fizičkoj spremi igrača. Točnije o tome hoće li zagrebačku ekipu zahvatiti ozljede nekih igrača. Nadamo se da neće i da će Medveščak i ovaj puta poraziti Olimpiju u gostima. U goste odlaze i 10 dana poslije, točnije 20. prosinca. Tada u 32. kolu EBL lige odlaze u Villach. Domaća momčad, rekord Fenstera, ima više poraza nego pobjeda i trenutačno se nalazi u donjem dijelu ljestvice. Uz to ćemo dodati i uvjerljivu pobjedu Medveščaka nad Villachom od 7-1 početkom studenog. Tako sa sigurnošću možemo reći da će se Medvjedi vratiti iz Austrije s još jednom pobjedom. Klub hokeja na ledu Mladost u Slo hokej ligi odigrat će 2 utakmice. Jednu gostujuću, a drugu kao domaćin. Tako 7. prosinca odlaze u goste trenutačno 3. Triglavu. Kada je momčad ovog kluba posljednji puta igrala s Mladosti, pobjedila je 4-5. No kod kuće su još u 7. kolu izgubili s visokih 1-6. Zato se nadamo da će i ovaj puta momčad Mladosti potvrditi rezultat iz 7. kola Slo hokej lige. Nakon Triglava 10. prosinca ugošćuju Slaviju. Oni su ove sezone imali dosta problema i mnoge su utakmice gubili u posljednjim trenucima. Trenutačno imaju najviše poraza i postigli su najmanje pogodaka od svih ostalih klubova. Zato Mladost u ovoj utakmici jednostavno mora pobijediti. Uvelike se nadamo da će tako i biti. Od 12. do 18. prosinca u Poljskoj se igra svjetsko prvenstvo divizije B za igrače do 20 godina. Uz Hrvatsku i zemlju domaćin nastupit će i Italija, Francuska, Japan te Kazahstan. Zbog toga hrvatski seniori u prvenstvu Hrvatske neće odigrati ni jedno kolo. Zato će juniori odigrati 3 utakmice. U prvoj 10. prosinca igraju Medveščak i Sisak, a dan poslije Sisak i Mladost. Protiv Siska će igrati i Zagreb i to 18. ovog mjeseca. Kako su hokejaši Siska tek nedavno osposobili led na svom klizalištu, možemo sa sigurnošću reći da će izgubiti sve 3 utakmice. S druge strane, momčad Zagreba u juniorskoj je kategoriji uvjerljivo prva na tablici. Kod mlađih juniora u prvenstvu Hrvatske također dominira momčad Zagreba, koja će u subotu 17. prosinca ugostiti Mladost. Isti se dan susreću i momčadi Medveščaka te Siska. Kod kadeta će se igrati 2 kola. U prvom će se momčad Zagreba susreti s Mladosti i to 10. prosinca, dok će u drugom mladi Zagrebaši igrati s Medveščakom. Ta je utakmica na rasporedu u nedjelju 18. prosinca. Prvenstvo Hrvatske za najmlađe dobne kategorije, točnije za mlađe kadete, u protekla 2 tjedna nudi najviše događaja. Naime, 11. prosinca susreću se prve momčadi Zagreba i Mladosti, te druge momčadi Mladosti i Medveščaka. Samo 2 dana nakon toga, 13. ponovno će igrati prva momčad Mladosti, ali ovaj puta s Medveščakom. U ovoj je dobnoj kategoriji sve otvoreno i pokazalo se u prijašnjim utakmicama kako trenutačno nema favorita. A hoće li biti favorita u utakmici drugih momčadi Medveščaka i Zagreba, tek ćemo saznati. Naime, ove 2 momčadi igraju u utorak 20. prosinca.